Dragi gledatelji, danas vas vodimo na Rujevicu i Kantridu, u grad koji puca od ponosa, jer odavde na prvenstvo u Njemačku kreću čak 3 vatrena. Dragi prijatelji, dobrodošli u Rijeku. Danas smo ovdje zbog dvojice riječkih igrača i vatrenih reprezentativaca. Marko! Marko Pjaca rođen je u Zagrebu 6.5.1995. Jedan je od najvećih pehista među vatrenima. Iako je nastupao za U17 i U19 reprezentaciju, a za vatrene debitirao 2014. s nepunih 19,5 godina, protiv Estonije ozlijedio je koljeno i kockasti dres nije obukao čak 5 godina. No ove sezone zdravlje ga je poslužilo i dobre igre za NK Rijeku ponovo su ga vratile među vatrene. Rođen si 6.5. Da. Eto slučajno kad i ja. Možemo slaviti isti dan. Svaka čast. O istom trošku. Da li si znao da su 6.5. rođeni Sigmund Freud, George Clooney, Ivica Osim, Mrmić, Kovačić i Kova, Orson Welles? Da možeš na jedan dan biti netko od svih tih ljudi rođenih na naš dan, da. Koji bi bio? Dobro, George Clooney nije loše. Fakat nije loše, da. Pjaca, dobro. Mene osobno asocira na more. Pjaca, dobro. Recimo u Splitu. Otkud je to prezime? Prezime je iz Hercegovine. Moj tata je došao ko jako mali u Zagreb. Mama je rođena u Zagrebu, isto kao ja i sestre. I u biti dole nemamo više nikoga. Rođen sam u Zagrebu, odrasao na Borovju. 2 sestre, mama, tata. 2 starije sestre. Tako da su pazile na mene, da. Znači, mazilo se. Jeste šminkali, jeste nokte lakirali? Nisu, ali ovo, zadaće i sve to, imao sam pomoć. Osnovna sve 5-0. Opa, 5-0? Da. Je mama nosila puricu pod rukom, svako malo u školu, domaća jaja. Pa, ne znam, nije mi bila teška osnovna, recimo, uopće. Nakon toga upisujem gimnaziju, prvo jezičnu, onda se nakon godinu dana prebacim u sportsku jer sam krenuo igrati sa seniorima. I više nisam stizao. Jezična, koji izbor, koji jezik? Pa, engleski i talijanski. Znači, ako mi treba prevoditi, ne mogu ti se javiti? Pa, rekao bi da. Odmah telefon u ruke, zovite Pjacu. U poluvremenu, ako vam treba nešto prevesti, neki rad, seminar ili nešto. Naravno da kad smo u Rijeci, posjetit ćemo i drugog, nadam se, reprezentativca. Bog Markane. Bog. Marko Pašalić rođen je 14. rujna 2000. u Karlsruheu. Porijeklom je Slavonac jer su roditelji iz Vinkovaca. Iako član naših U17 i U21 reprezentacija, cijelu je karijeru igrao za njemačke klubove. Od mlađih kategorija Karlsruhea do Stuttgarta 2 i Borussije. U ljeto 2023. donosi odluku života, dolazi u Hrvatsku, u NK Rijeku, gdje dobrim igrama zaslužuje vatreni dres, u kojem debitira u studenom iste godine. Kako ti je bilo živjeti u Njemačkoj i do koje godine si bio u Njemačkoj? Bio sam do 22. u Njemačkoj, tamo sam odrastao, prijatelje imam tamo sve, školu sam odradio, bauštelu. I onda sam prošlo ljeto došao u Rijeku i mislim da mi je ovo bila najbolja odluka u životu. Kad malo uspoređuješ život u Njemačkoj i ovdje u Rijeci, u Hrvatskoj, koje su razlike, koje su sličnosti i šta ti se ovdje više sviđa? Opuštenije je u Hrvatskoj, ljudi su opušteni, nemaju toliko stresa, nemaju toliko tih navika da kao na primjer jučer sa prijateljima ovdje, dobar primjer, sjedimo na kavi, ja sam se navikao ovdje popiti 1, 2, 3 kave i onda sjediti i pričati. I očigledno da je drugačije, da su ljudi srdačni, skroz drugačiji su ljudi. Puni ljubavi, u Njemačkoj je malo hladnije. Tata mi je bio hrvač, tako da sam išao s njim u biti na treninge. Nije da sam se bavio hrvanjem, ali sam radio akrobatiku, tu i tamo neko bacanje i to je bilo to. Tu i tamo neko bacanje, a? Da. Tata te uzeo i To je to, da. Je, a?
Markov otac Željko bio je prvak u hrvanju i trener hrvatske reprezentacije, dok je majka Višnja bila u džudu druga u Jugoslaviji, te kasnije hrvatska prvakinja. No mali se Marko odlučio za nogomet, ali sigurno ga nije bilo lako srušiti. Kažeš da si se bavio akrobatikom. Što bi bila akrobatika? Kulut, padovi, premeti, salta, flik-flak, sad ne znam je li to ispravan naziv, ali tak sam slavio gol, pa onda možemo provjeriti. Jel ti dođe koji put u životu da ovak neko ubaciš? A ovisi, ima nekad na terenu, nekad prometu, znam biti nervozan. Dragi Riječani, čuvajte se kad vidite Marka na semaforu, jer vidite šta mu se mota po glavi. Šta bi rekao Pjaci? Pjaci šta bi rekao? Da je jako dobar dečko, ali jako povučen i miran. Ja sam skroz drugačiji, ja sam otvoreniji, ja sam više volim pričat, Marko je miran dečko. Ali top dečko, a na terenu to ne moram komentirati. Zašto uzeo ime po tebi? Nije, on je sa C. Vatren, eksplozivan, odličan šut. Kao čovjek, uvijek spreman pomoć. Nogometni uzor, Zlatan Ibrahimović. Sanjao sam ga isto dosta kao dijete, to znam. I meni uvijek nije bilo jasno u snu kako je to moguće da je on tu. I onda je on stoji, djeca su oko njega, ali meni je bio samo on bio bitan. I onda sam do njega i onda smo pričali, onda smo žonglirali skupa i onda je prošao taj san. Ja uvijek sam sanjao to. Vjera? Jako bitna stvar u mom životu. To me držalo na životu u nekim trenucima moje karijere kad mi nije išlo sve kako je trebalo i kako sam ja to zamislio. Vjerovao sam da Bog ima neki veći plan za mene. On je rekao da on ima bolju frizuru od tebe. Ne može to reći. To ne može. Ja svaki dan mažem gelu kosu, svaki dan se uređujem, gledam da idem svaki tjedan kod frizera. Nema šanse. A hrana? Najdraža, najmrža? Najdraža, teško reći, ali ajmo reći tortilje u zadnje vrijeme. Najmrža jetrica. Najdraža hrana mi je pomfri šnicla. To je baš njemačko. To volim jest, to sam u Njemačkoj naviku jest, da bude još onako fin sos sa gljivama, top. Ne volim jest grah, ne volim. Toliko sam ga pojeo u životu da mi se zgadio. Mama ga napravila uvijek kad nije znala šta će napraviti, stavi grah na stol i ima dosta za 3-4 dana. Još imaš u taperu negdje po kući? Ima ga još u Njemačkoj, čeka me tamo. Pa krenulo je 2017. To je ljeto bilo gdje sam ja završio srednju školu i onda me stari bio upisao na faks i taj faks nisam htio završiti jer... Zbog cura? Nije zbog cura. Nije. Zbog nogometa imao sam taj cilj, uvijek taj cilj pred očima, uvijek sam htio ostvariti nešto u nogometu. I na kraju krajeva mi je stari onda rekao, slušaj, ako nećeš ići u školu, onda ideš na bauštelu. Pa, nego kako? I onda je krenulo ujutro, od 7 ujutro, u 8 smo se našli uvijek, radnici, brat, ja i ta 2 radnika i onda smo podijelili raspored ko di ide i tako je to onda bilo. Krenuli smo u dan, navečer sam u šprinter i na trening. Aha, čekaj, ti si imao 2 smjene? Da. Šut sam morao vozati, to mi je bilo najgore, znači ljetos 35 vani, ja moram voziti šut, onda prvo moram šut ubaciti u šprinter, onda iz šprintera ili iz busa moram šut onda na smeće nositi. I nakon tih 6-7 mjeseci onda sam krenio lagano sa krećenjem. Prvo sam morao lijepiti, sve polijepiti da bude sve u redu i ako to nije bilo u redu, brat skloni sve polijepiti. Bilo bilo je, pa na kraju se radi o tome da mi imamo kruha u kući i to je bilo najbitnije. I ako ne radim kako treba, onda je malo bilo ponos. Možete li si, dragi gledatelji, zamisliti mladog Mesija, Ronalda ili bilo kojeg drugog nogometaša kako ujutro trenira, a popodne lopata na građevini? Očito je Marko jedinstven u svijetu. Dobro, i kad si definitivno raskrstio sa bauštelom? Pa nikad. Iskreno da me brat treba, da sam sada u Njemačkoj, da imam slobodne dane, pomogao bi mu. Zašto ne? Uvijek 15 minuta u poluvremenu, baciti jednu ruku malo na zid. Da, okrećeš zid ili nešto, na brzak, ide to. Mogao roba u kući napraviti? Robo bi mogao, ali šta se tiče? Ti bi mogao roba u kući napraviti? Da, mogao bi napraviti. Sva sreća pa se Marko sjetio ko će njemu dati ruke kad zaškripi. Pjaca, pošto sam čuo da gradiš kuće i da ti je dobro u Opatiji, znači imaš moj broj, vidimo se večeras u slučionici. Neće se mješalica sama naraniti, znači da je skupa vrtimo kao na terenu što vrtimo loptu.
Glazba, šta slušaš? Slušam svašta, ovisno o raspoloženju. Od Olivera do Stoke. Iz Njemačke slušam Haze 7.6. Volim slušati Easy Ono. To ne znaju puno, on je iz Freiburga isto. Ali volim i naše pjesme, hrvatske pjesme, Bojem u duši, to je meni isto jako omiljena pjesma. Film Shawshank Redemption, serija Game of Thrones. Najdraži film je Snatch, to je Pigs and Diamonds. To je meni interesantan film, volim glumce i volim režisera jako. Najdraža serija mi je Sopranos. Grizenje noktiju? Ne moram se toga riješiti. Ali imam osjećaj da stanem na vrijeme, u smislu nije da su mi baš, da sam ih grizao na pola, ali ih grizem stalno. Grize nokte, ja ih grizem. Pojeo sam ih skroz, od nervoze. Nacrtao sam Marka Pašalića, kako puca lijevom, jer ovo bi trebalo simbolizirati njegov jaki šut. Ima bombu u nozi, vidi se da puca sa jedno 30 metara ko inače. I tu sam upravo nacrtati frizuru, koliko toliko i to je bilo to. Na koju biljku podsjeća njegova frizura? Ne znam, živica, kad je baš dobro pošišana. Ovo je moj crtež Marka Pjace. Kao prvo bih rekao da se vidi da je na njegove kosi da ne ide kod frizera svaki tjedan, da mu je sve isto, da bi trebao sa mnom ići. Zašto mu ruke idu iz vrata? Ili iz brade? Nisam nikad znao crtati kako treba. Dobro, a šta mu je s ustima? To su mu zubi. Smije se tiho, kako što sam rekao, jer je jako tih i povučen, ali zna se nasmijati. Pjaca je počeo trenirati s 8 godina u Zetu, pa 5 godina Dinamove škole, pa Lokomotiva, gdje s nepunih 17 ulazi u prvu momčad i onda ga Dinamo 2014. vraća. U 2 plave sezone proglašen je najboljim igračem prve HNL. Marko je sjajan i na Euro 2016. nakon čega za tada rekordnih 30 milijuna eura prelazi u Juventus. Kakav munjeviti uspjeh, poput Pjacinih driblinga. I onda je uslijedila nesretna utakmica s Estonijom. Ovdje smo doveli našeg prijatelja na koji ćeš pokazati šta se tamo desilo. Bio sam sam, nije me niko gurno, nisam bio u duelu ništa. I sad stao sam... Znači ovo si ti, jel? Da. I trčiš sad gdje, po kojoj strani? Stao sam na desnu nogu i s lijevom sam ovak išao loptu izbiti. I ova noga mi je samo zaplesala, čuo sam krci i... Samo od sebe? Samo od sebe. Pa meni je pukao ovaj tu prednji križni. Sad ako sam Ligament. Neki doktor koji gleda nek mi ispravi. Ne znam, s prvim koljenom sam imao problema u rehabilitaciji nakon 5 mjeseci kad je išlo sve dobro. Nisam više mogao ispružiti nogu i onda sam morao ići to čistit. Nakon višemjesečnog oporavka, Marko odlazi na posudbu Schalke kako bi sakupio veću minutažu i igrao za vatrene na svjetskom prvenstvu. Ali nakon toga dolazi novi peh. Imao sam u Fiorentini 2 godine nakon toga, a još jednu na drugom koljenu. Isto tako. Novom tu? Tako je, da. O Bože sveti. Marko, za tebe sreće da imaš samo 2 noge. Da, to sam ja rekao isti. Je. Jesam. Da li još nešto postoji na ovom Pjaci, šta si još ozljeđivo? To si ozljeđivo? Ključnu kost, da. Ključnu kost? Pa da. Gdje? Pa u nekom duelu sam pao i puklo je. Koliko si ukupno proveo van terena u svojoj karijeri zbog ozljeda? 1,5 godine, 2 možda. Evo, naš prijatelj Dominik nosi cijelu tvoju karijeru na jednom posteru. Pa daj nam malo reći za one koji ne znaju, ali vrlo kratko, molim te. Pa, di sam prvo započeo taj korak u mojoj karijeri, to je bilo u Hoffenheimu. Tu sam u juniorima ošao tamo igrati nakon sezone u Njemačkoj je tad u juniorima bila 5. liga, dobio sam ponudu Hoffenheima. I meni je bilo interesantno otići nešto drugo vidjeti, jer prvi klub mi je bio Karlsruhe. Znači, meni je bilo interesu vidjeti kakav je Hoffenheim, hoće se moći probiti. I skupljati lopte Kramariću. Naravno. I šta je? Jesam. Je te podrago? Nije. Nije te? Nažalost. Jesi mu se javio? To me je trebalo. Sad kad sam bio na okupljanju, onda mi je malo bio. A je ipak. I onda sam završio Karlsruhe, to su mi bile najbitnije 3 godine. Tamo sam odrastao kao čovjek ili kao
tinejdžer, recimo tako, sa roditeljima, sa braćom, imao sam tu okolnost što me trebalo u tim godinama. I nakon toga sam završio u Stuttgartu, onda sam 2 godine tamo bio, završio u Dortmundu isto, tamo mi je bilo malo teže sa ozljedama. I na kraju krajeva, hvala Bogu što sam završio u Rijeci. Forza Fiume! Ima li neka inicijacija kad dođeš iz Zagreba, u tvom slučaju iz Italije u Rijeku, da li moraš proći nešto, naučiti nešto, naviknuti se na nešto u Rijeci? Ne, ali moraš pjevati. Dobro, koju pjesmu si pjevao kad si došao u Rijeku i koliko je nakon toga umjetnih pužnica razgrabljeno? Previše suza bilo. Ne bum sad to pjevao. Bilo me bruka tamo, a sad još pred kamerama nema šanse. Forza Fiume! Ja ti kažem pojam, a ti mi reci kako to izgleda unutar Rijeke. Atmosfera u slačionici. Top. Imate topu u slačionici. Da, top, ja. Ili Sopić drži topu usmjerenu vlast. I to je isto dobro, ako nismo okej, onda drži. Jesi pjevao u slačionici? Jel se pjeva? Da. Da, nakon pobjede. Jesi pleše? Skače. Skače? Skače se. Znači nema stiskavaca, samo Nema polo. stiskavac ništa. Da ti se nešto sad tu u 3 u noći desi, koliko svojih suigrača iz Rijeke možeš nazvat i da znaš da će doći tu na semafor, evo, te pogurat auto? Ja sam 10-ak. 10-ak bi došlo ti pogurat auto. A da Sopiću crkne auto? Svi vjerojatno. Rakija. Dobro je kao lijek, to je kod moje mame prvi lijek bio uvijek. Tako? Kad imaš temperaturu, oblok i... Kad ti noga otpadne, oblok od rakije, narašće nova. Rakija i morska voda. Kao... Može kolači. Ledeni vjetar neki. Voliš, a? To volim, da. Koliko si tepsija najviše pojeo u životu? Ovisi kaj, recimo, ako je ledeni vjetar ili ako su mačje oči, jel? Čokolada, banana i to. Koliko možeš? Sve. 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 C. Šarmantan. C kao šarmantan? Ma mislim, na engleski, sorry. Dobro. Dobro, može, nema veze. Dobro. Šarmantan sam... I skroman. I skroman, naravno. B. B kao? B kao... Borovje. Kakav je to kvart? Je li to tvrdi kvart? Jesi dobio koji put šamarelicu ovak na ulici od nekoga? Jesi sjedio na klupicama? Sjedio na klupicama jesam, šamarelice baš i ne. Klasične dječje fore, paljenje petardi i to. A, ti si taj. A jesam. Pirotehničko ludilo. Sad mi to recimo nije jasno ni najmanje. Hoćeš se ispričati sad šahtovima u kvartu? Evo, ovim putem se ispričavam šahtovima i ostalim predmetima koje sam oštetio svojim bacanjem petardi. T. Imaš li kakvu traumu? Imam traumu. Koju? Trauma je bila ozljeda. Prva ozljeda mi je bila, tetiva je ošla ligament je ošao na nozi i onda sam tu bio 4-5 mjeseci van terena. Dok sam se onda vratio malo u formu i trajalo isto tako mjesec i po dana i onda sam imao tu prvu utakmicu nakon ozljede i minuta i pol, ja sam pao na rame, dečko je pao sa mnom i opet 6 mjeseci, nakon 6 mjeseci. Ojme. To mi je trauma. Znači, ne volim razmišljati o ozljedama, ne volim pričati o tome, teško mi je baš taj period u životu, ali na jednoj strani je dobar jer sam puno naučio. Biti strpljiv i u nekim stvarima sam ostario. Marko je prve 23 godine živio u Njemačkoj, a samo zadnju godinu u Hrvatskoj. Pa nas zanima kako se navikao na naše dijalekte. Koje su ti najkompliciranije hrvatske riječi? Ili riječke riječi, možda u Rijeci, ča, bil, to sve je malo teško pohvatati. Dalmatinski mi je jako teško razumjeti nekad, jer meni je najlakše razumjeti ljude iz Vinkovaca i Slavonije, jer sam navikao kod kuće pričati tako. Ali što se tiče i Zagrebčane, iz početka kad sam upoznao ljude iz Zagreba, onda je bilo kaj. Meni kad je došao šef, Sopić, ja nisam znao šta je kaj. Meni nije bilo jasno šta je. Neki komad nečega. Ja prvo mislio okej. Takve riječi su mi bile jako čudne iz početka. Nisam znao za te riječi jer kod nas je šta. I onda sam se navikao na to i... A koja ti je najljepša hrvatska riječ? Najljepša hrvatska riječ je volim te. Slažem se. Gdje?
Dobro, rekao si da se super snašao u Rijeci, da li i ovdje spavaš s bratom u krevetu? Ja sam sa bratom dok sam živio još u Njemačkoj kod roditelja u stanu. Smo si dijelili sobu, samo što je brat skoro 2 metra, 1,96 m. Ja sam se ujutro nekad probudio i čovjek je stvarno visok, znači ima 110 kg ormar. Ja sam se probudio i krevet ima 2 metra i onda sam imao možda ni pola metra više od kreveta kad je on legao. I kad je hrkao po noći to, onda mi je digao živce, onda sam rađe spavao na podu nego kraj njega. Je ti vjorila kosa dok je on hrkao? Znači naježio sam se i uvijek sam ga morao malo nogama udariti, ali ne možeš ti 100 kg pomaknuti. U Zadar kad otiđem kod brata, najstariji brat mi živi u Zadru, onda otiđem na boks. Volim boks, treniram boks, već sam i u Njemačkoj imao trenera što je sa mnom trenirao i... Ti znaš da Ivan Ušec je isto navučen na boks i UFC? Pa pričali smo sad kad smo bili na okupljanju o UFC-u, o boksu, o svemu. Znači meni je to uvijek prva tema sa ljudima i pogotovo kad su nogometaši. Ne volim uvijek pričati o nogometu jer je to uvijek jedna te ista tema i nekad je lijepo isto malo odmoriti od nogometa i kad si ima takvu temu i kad nađeš čovjeka s kojim možeš pričati, o tome je dobro. Obukli smo svi ove Havajke, jer je to rekonstrukcija jedne tvoje slike? Riječ je o slici sa moje momačke. Bili smo na Sardiniji jer sam ja zadnje kolo igrao protiv Kaljarija tamo. Sa Krovom sam igrao ko klinac u Dinamu. Znamo se jako dugo, s Rogom u Dinamu u seniorima. Moj kum kojeg znam od ne znam nija kad, koji je još bio Badelj. I ko je bio najluđi na momačkoj? Izjednačeno luda ekipa. Marko je sretno oženjen za fizioterapeutkinju Mariju, te ponosni otac dvogodišnjeg sina Luke. Kako obećavajuće nogometno ime. Supruga ti je fizioterapeut? Da. Dolaziš li ti s posla, odnosno iz kluba? Kao kako me je uklještilo. Obrnuto je. Ja dođem kao i onda je izgovor tebe u klubu masiraju, ajde, hoćeš ti sad malo mene i to. Tako da više sam puta ja masirao nju nego na mene. A mislio sam to sve spojiti. Kao žena mi je fizioterapeut, još će se i brinuti za mene, ali ništa. Da li u braku kao muž igraš u obrani, u veznom redu ili u napadu? U veznom redu. Što bi to značilo? Da moraš balansirati malo. Kaj se tiče ovih kućanskih poslova, ja sam zadužen recimo za smeće. To je moj posao. Čekaj, zadužen si za smeće u svom stanu ili u cijelom kvartu i ulici? Ne, u svom stanu. Ko te nazvao za reprezentaciju? Kakav je to osjećaj? Mene je nazvao Darko Rajić, to je bilo, ja mislim, 12 popodne, da me zvao izbornik na okupljanje. I meni nije bilo jasno, jer ja nisam bio pozvan, nisam bio na predpozivu i to se... Ti si mislio da je skrivna kamera, ili? Ja kažem gospodinu Rajiću da me ne zveza i kaže on meni, ne, stvarno, jesi lud, kreni, spakuj stvari, ja vam ne mogu opisati taj put, ta vožnja što sam putovao za Zagreb, to je neopisivo šta sam osjećao u tom momentu. Znači, moj san, moj život se samo vrtio u hrvatskoj reprezentaciji. Kad sam bio mlad, kad sam išao na utakmice kao navijač i sve to, i onda mi se ostvario san da idem stvarno na okupljanje i meni je bilo bitno da dođem tamo i da odradim svoj posao kako treba. Dobro, jesi imao tremu, jesi se znojile ruke, jesi stavio po pumpama, išao da proći na WC? 2 pumpe su bile, 2 puta sam bio na WC-u. I šta, kad si došao, kad si vidio Luka Modrić, pazi ono, znaš? Ja sam bio šokiran, jer... Jel drhtala brada? Meni je. Jel bila inicijacija, si pjevao pjesmu? Jesam. Koju? Garavušo garava. Kak si pjevao? Cijelu pjesmu ili samo refren? Ne, bili smo na večerici, onda je Vida bio rekao da moram pjevat. Ja sam njega pitao, ja to mogu nekako izbjeći. Kaže da nema. Čekaj, ti Pjaca iz istog ste jata. I Pjaca je morao pjevat čak. Pjevao sam kad procvate u proljeće jabuke. Kako to izgleda za sve one koji će jednog dana biti reprezentativci da se na vrijeme pripreme? Pa isto je bio team building, jedna večera zajednička i bilo nas je dosta koji smo morali pjevati. Tako da ide po redu lagano. Zvijezde pjevaju? Da. To mi je jedna od gorih stvari. Fakat ne volim pjevati. Mislim, ne volim pjevat doma i u autu kad sam solo, da. Ali kad trebam pred nekim pjevat,
To mi je stres. A da li se više čulo smijeha iz publike od Nije reprezentativaca bilo ili toga. jecaja? Jer možda su neki zajecali. Nije bilo toliko smijeha. Bio sam kratak i jasan. I muk je bio. Da. Evo, dragi prijatelji, ono što ste čekali cijelu epizodu, kvarnerski derbi. Do 3? Da. Mogu... Vidi ovo na iskustvu. Aj si ti, majmo. Samo ne u koljeno, Marco! Nema mi te bicikle. Što je ovo? Sad znam kako igra Bajan. protiv Marka. Mi smo efikasni. Mi smo džabe prvi. Kakvu si taktiku odabrao? Pa inače ti ja gledam da ja njegovu tehniku isprobavam, ali teško je to, ti napravi toliko bicikla, meni se zavrtilo u glavi. Idemo! Da je ovo je ušla. Joj! Pijaca, koju si ti taktiku izabrao? Na iskustvu. Čuje ovo. Ne! Sad ću ja. Pijaca. Evo ga, može se i protiv pijacu kao pijaca. Za kraj, nadamo se da će Marko i Marko s jednakim uspjehom puniti mreže našim protivnicima na Euru u Njemačkoj. Sretno! Čestitam. A ništa, ubio me čovjek. To su mind games. Znao šta radi, kao priča sa Robertom i onda mi ga tako uvali. Nije u redu, nije u redu. Pobjeda se piše, ostalo se zaboravlja. Ništa, tako je, ništa. Još jednom, magarac. Šta ću? Dragi gledatelji, to je to, moja priča. Nadam se da vas vidim u Njemačkoj. Mi ćemo dati sve od sebe, da vas učinimo ponosnima. Pozdrav svima i vidimo se u Njemačkoj. Hrvatska! Hrvatska! Što ste blizanci zajedno pričati? Da, Da. to je sve, vidiš da radimo. On lijevo, ja desno. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.